Robert i Dolores Lozica i danas su na jedan simbolični način odlučili okruniti svoju ljubav. Je li vama Valentinovo svaki dan ili? Pa meni je, da vam budem iskren. Da, svaki dan. Je li istina, jesu li istina ove riječi? Jes, pazimo, čuvamo se. Što ste točno dobili danas, ako smijemo znati? Ružu. Je li kasnije nešto dodatno slijedi? Pa bit će večer. Uz mali znak pažnje, ističu neki od naših sugovornika, danas će iznenaditi svoje odabranice. Evo dan ljubavi, je li svaki dan s curom tako ili samo danas? A trebao bi biti svaki dan ljubavi, ali evo, ako nije baš svaki dan, onda nastavimo bar da taj dan nadokranimo za sve ostale. A kako gledaš općenito na Valentinovo? Pa ne znam, jedan lijep trenutak, jedan dan poseban za žene, da se njima malo više posvetimo nego običajnim danima. A što si, ako možemo znati, kupio curi ženi? Evo, buket ruža. Opet, dan ono koji koliko toliko povezuje par bio u braku ili u vezi. Često čujem onako ljudi, nije mi bitan taj dan, ali opet mali poklon, nekakva ruža, koliko toliko znači. Treba ženama uzeti buket cvijeta i to je to, tamo. Jel treba samo danas baš kupiti cvijeće ili inače svaki dan? A ne more se svaki dan. Penzioneri nemaju za svaki dan. I cvjećarke su danas imale pune ruke posla, tražila se ruža više. Krenulo je od jutros, evo, za sada smo dobri, ima još cvijeća, navaljte. Što najviše ide? Crvene ruže, samo crvene ruže. Mislim, ide i miks buketa, ali crvena ruža je danas posebno. Danas je dan zaljubljenih, ali mnogi ističu kako ljubav treba slaviti i živjeti svaki dan. Slavi se dan zaljubljenih, Valentinovo, jel? To ja i supruga slavimo odavno, od kada se počelo, od onih 90-ih iza rata. Jel? Što mislite općenito o Valentinovu? Pa dobro, mislim malo da je ona, kako bi rekao, da znam, lijepo se sjećati ovako, mislim sjećati, svaki dan je nama Valentinovo ko ste voli, jel ne? Ali inače ovako malo je komercijalizirano i tako. Trebalo bi da je svaki dan Valentinovo, a ovaj jedan dan ništa mi ne znači. Eto, liku. Što za vas Valentinovo znači? Za mene, to je dan zaljubljenih, ali za mene je svaki dan Valentinovo. 30 godina u braku, sretnih, šta da vam kažem? Hvala. Za pravo da čovjeka svaki dan je Valentinovo i svetac. I je li tako? Može biti. Može biti što hoćeš ako čovjek nije čovjek. Kažu, život nema reprizu, stoga živite ga svaki dan punim plućima i volite se.